Smrtonosná muha. Ako vás ona ugríze, nepíše vám se dobro. Muha CC je veoma opasna, a njen ugriz je strašno neugodan, ali to nije jedini problem ako vas kojim slučajem ugrize. Naime, ovaj insekt je u svijetu poznat kao prenosnik bolesti spavanja. Ovo na prvi pogled može izgledati kao benigna bolest, ali koliko spavanje uopšte može biti opasno? Neliječena bolest spavanja najčešće je smrtonosna. Kao i brojne druge subtropske bolesti, i bolest spavanja dugo vremena nije bila jedna od prioriteta farmaceutskih kompanija za proizvodnju lijekova. Međutim, čak ni naučnici nisu bili potpuno sigurni kako se ova smrtonosna bolest širi među ljudima. Kako piše BBC, postoje dvije ključne vrste bolesti spavanja i obje su rezultat zaraze parazitom, nazvane prema afričkim regijama gdje se i pojavljuju. Gambijens je najčešća u zapadnoj Africi, a Rodezijens u istočnoj Africi. Zapadnoafrička varijanta je odgovorna za otprilike 95% svih slučajeva zaraze i ponekad je potrebno nekoliko godina kako bi ubila pacijenta. S druge strane, istočnoafrička varijanta može ubiti čovjeka u roku od nekoliko mjeseci. Prvi simptomi nakon ugriza su najčešće povišena tjelesna temperatura, praćena glavoboljama i bolovima u mišićima. Kako bolest napreduje, pacijenti su sve više umorni i sve češće spavaju, pa je tako bolest i dobila ime. Lijekovi mogu pomoći, ali neki su toksični i ljudima mogu nanijeti više štete nego koristi, posebno ako se paraziti prošire po mozgu. Međutim, bitno je napomenuti da bolest spavanja nije ni izbliza toliko smrtonosna kao što je nekad bila. Početkom 20. stoljeća stotine hiljada ljudi su oboljevali svake godine, ali već u drugoj polovini prošlog vijeka bolest je stavljena pod kontrolu. Velika epidemija 70-ih. Tek nekoliko godina kasnije došlo je do velike epidemije koja je suzbijena tek u 90-im godinama prošlog stoljeća. Sve naprednijim dijagnostičkim sredstvima i programima ranog liječenja bolesti je svedena na manje od 3000 dijagnosticiranih slučajeva prošle godine. Kao i uvijek, službene brojke ne daju cijelu sliku i istraživači vjeruju da postoje brojni, nedijagnosticirani pacijenti širom ruralne Afrike. Naučnike mnogo više brine to što su neka nova istraživanja pokazala da je parazit koji uzrokuje bolest mnogo kompleksniji nego što se ranije mislilo. Istraživanja objavljena u septembru 2016. godine pokazala su da parazit uspješno preživljava u koži i masnom tkivu žrtava. Do sada se vjerovalo da je bolest spavanja isključivo krvna bolest, zato što je parazita Trypanosoma brucei dosta lako otkriti u krvi oboljelih. Međutim, kako je to ispričala Annette McLeod sa Univerziteta u Glasgowu, parazit u koži može dovesti do toga da neko samo prenosi bolest iako ne pokazuje simptome. Muha CC, koja bi ugrizla takvu osobu, mogla bi pokupiti takve parazite i prenijeti ih na nezaraženu osobu. To istraživanje moglo bi da pojasni zašto je došlo do epidemije bolesti spavanja u 70-im godinama. Imali smo slučaj gdje pacijent rođen u Sierra Leoneu, 29 godina, nije išao u svoju domovinu. Jednom kad je otišao tamo, odjednom je pokazivao simptome kasne bolesti spavanja. To znači da godinama možete prenositi parazite i ne pokazivati bilo kakve simptome, zaključila je McLeod.